Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. Započinjemo s rubrikom Crna kronika, koju i ovako kroz izvještavanje o koroni zapravo svaki dan i imamo. Crne brojke u prometu. Dvije osobe poginule su na području Zagreba i okolice. Jutro se uz jezero Jarun dogodila teška nesreća u kojoj je poginula jedna osoba. Vozilo je sletjelo s kolnika, automobil je bio smrskan, a intervenirali su i vatrogasci. Sad se traže svjedoci nesreće. U drugoj nesreći u blizini Zagreba, kasno sinoć, pored Svete Helene, vozač je izgubio kontrolu nad autom, sletio s ceste te preminuo. Od pojave korone u Hrvatskoj jučerašnji je dan bio najgori, s čak 140 novozaraženih, no danas je puno bolja situacija. Skoro je 3 puta manje oboljelih, 50 u odnosu na jučerašnjih 140. Isto kao i jučer, jedna je osoba preminula, a broj osoba na respiratoru se nije mijenjao, ostao je 3. Ako se gleda samo Zagreb, brojka se spustila s jučerašnjih 35 na 24 novozaražena. Od sutra se primjenjuju nove mjere vezano uz nošenje maski i organizaciju događanja s više od 100 sudionika. Nove mjere većinom se odnose na nošenje zaštitnih i medicinskih maski u zatvorenim prostorima poput ugostiteljskih i trgovačkih objekata, gdje će uz posjetitelje i kupce i zaposlenici biti obvezni nositi zaštitnu opremu. Također, svi djelatnici u zdravstvu na radnim mjestima moraju nositi maske za lice ili medicinske maske, a isto se odnosi i na sve koji posjećuju zdravstvene ustanove u kojima je posjeta dozvoljena. Na snazi također ostaje mjera koja obvezuje sve vozače i ostale djelatnike u prijevoznim sredstvima javnog prometa na nošenje maski. Putnici koji se voze javnim prijevozom ili drugim prijevoznim sredstvima također moraju nositi zaštitne maske. Sva veća okupljanja ljudi od 100 osoba moraju biti prijavljena teritorijalno nadležnoj službi civilne zaštite Ravnateljstva civilne zaštite putem elektroničke pošte Županijskog centra 112, najkasnije 48 sati prije planiranog početka okupljanja. Organizator je obvezan vršiti evidenciju prisutnih te ju čuvati minimalno 14 dana nakon završetka događaja. Ove mjere na snagu stupaju od ponoći, a još u subotu nove mjere zahvatile su i granične prijelaze. Tako je ograničena mogućnost prelaska granice državljanima trećih zemalja, odnosno svim onima koji nisu državljani EU bez obzira na mjesto prebivališta, šengenskog prostora i država pridruženih šengenskom prostoru, kao i članova njihovih obitelji te državljanih trećih zemalja koji su osobe s dugotrajnim boravištem. Naravno, postoje izuzeci, a to su osobe s neodgodivim osobnim obvezama, putnici u tranzitu, osobe koje putuju zbog turističkih ili drugih poslovnih razloga ili koje imaju drugi gospodarski interes, te osobe koje putuju radi školovanja. Ne odnosi se niti na osobe koje putuju zbog neodgodivih osobnih razloga. Primjerice, vlasnici su nekretnine u Republici Hrvatskoj ili imaju koji drugi neodgodiv osobni razlog. Unatoč većem broju zaraženih nego prije 2-3 mjeseca, Vili Beroš je promijenio retoriku. Rekao je da smo u lošoj situaciji, no kako do novog zatvaranja neće doći, jer si to ne možemo priuštiti. Beroš, ali i cijeli stožer, ne štedi bivši SDP-ovac Mirando Mrsić. Stožer je, kaže, izgubio kredibilitet i treba nove članove. Ističe da se nameću dvostruka mjerila. S jedne strane se otkazuju kulturna događanja s 50 sudionika, a dozvoljena su vjenčanja sa 100. Rekao je i da nema osigurane skrbi za oboljele koji nemaju koronavirus, odnosno da velik broj pacijenata sve teže i teže dolazi do potrebnih pregleda, zahvata i operacija. O kredibilitetu nacionalnog stožera priupitali smo zamjenicu ravnatelja Zagrebačkog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar, Sandru Šikić, koja je i sama rekla da se stječe dojam kako iz dana u dan javnost kao da sve manje vjeruje članovima nacionalnog stožera. Ljudi kao zapravo da više ne vjeruju struci zato što toliko se iz politika i struka na neki način međusobno svađaju, u nekim situacijama se sama inkriminirala s obzirom na stotine kontradiktornih izjava. Kako misli da će ljudi zapravo uopće više vjerovati mjerama kad jedan stručnjak priča jedno, jedan znanstvenik drugo? Steče se dojam, ja sam toga svjesna. Zapravo mislim da se borimo svi sa jednim novom pojavom. Dakle, pandemija globalnih razmjera, ali tako, sa novim nepoznatim virusom i svakako kako znanja, istraživanja
idu dalje, tako se nekakve zapravo mišljenja koje smo mislili evo staće s ljetom, to se nije ostvarilo. Dakle, puno je pretpostavki koje se možda iznesu u javnost, a tada to ljudi shvate zdravo za gotovo da je tome tako. Dakle, ono što je zaista potrebno u životu, sigurnosni faktor ugraditi u svoj svakodnevni život, kako idemo preko ceste, gledamo lijevo desno, tako i sad moramo znači na to jednostavno paziti, jer to će nam u sljedećem razdoblju biti zapravo po meni jedina mjera dok ne dobijemo nekako lijek, cjepivo koji se pokaže siguran i učinkovit. Naš današnji gost nije političar i ne spada u svakodnevnu kategoriju novih vodećih stručnjaka i znanstvenika. Na vrlo zanimljiv način kao kolumnist i jednih novina secira svakodnevicu. S nama je kolumnist i književnik Boris Beck. Gospodine Beck, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Ako ćemo odmah evo krenuti s aktualnostima, jedna od novosti koje smo spomenuli u našim vijestima je da se od ponedjeljka uvode neke nove mjere pri koronavirusu vezane uz maske. Pa ću citirati vas, zašto maske nose žene, ali ne iskompleksirani 50-godišnjaci. To je naslov jedne od vaših kolumni. Da sad ne ispada da su samo 50-godišnjaci iskompleksirani. U Koreji se otkrilo da najviše ljudi koji završe na sudu su otprilike 50-godišnjaci i uglavnom muškarci. Dakle, samo jedna žena je završila. Da, zbog nečega. Da li je to zato što žene imaju možda više empatije ili možda nekako neke skrbi za drugoga ili više razmišljaju o drugima? Da li su muškarci možda... Imamo niz imamo predsjednika, jeli, premijera svjetskih koji su vrlo poznati po tom da baš ne žele nositi masku. Evo, Trump je danas, samo ga vidjeli prvi puta, je stavio masku, ali odmah tumačio da to ne mora se nositi. Uvijek i svuda. I vrlo zanimljivo, njegova maska ima onaj predsjednički grb. Vjerojatno ima maska broj jedan. Dakle, ipak on mora biti uvijek broj prednjačio jedan. Prednjačio sam. Kako vi gledate zapravo na evo tu situaciju i sami ste svojom kolumnom opisali isto koji je pogled na maske i situaciju u Hrvatskoj? Ja vam ne mogu govoriti ništa o virozi jer o tome ništa ne znam, ali mogu vam nešto govoriti o maske. Dakle, maska je jedna zagonetna stvar. Mi se maskiramo samo u izuzetnim prilikama i maske nosimo sa nelagodom. I mislim da jer čovjek kad stavi masku, on zapravo ostane bez svojeg lica. I sad to je dobro ako je to u nekakvom fašniku, maskembalu, kao nekakva zabava, ali biti cijeli dan bez lica nije baš tako jednostavno. I kad ljudi kažu da ih maska guši, ja im vjerujem, ali zapravo ne guši ih ovdje, guši njihov ego. Mnogi se žale zapravo, internet je pun upravo slika zbog maski kako su ljudi sakriveni iza njih da to ne žele. Ono što je zanimljivo u vašem životopisu, vi ste profesor na Fakultetu političkih znanosti. Docent, ali to je kao u vojsci, docent je malo da. Ispod profesora. Uskoro, evo, obraćate se i budućim novinarima, jedan od vaših kolega je retorika medijske poruke. Pa shodno tome, kako komentirate evo, ove glavne nacionalne medije u Hrvatskoj, što novinske, što televizijske? Kako njihovo izvještavanje o koronavirusu utječe na narod? Pa gledajte, mediji, u načelu optimistično, izvješće optimistično, objektivno, u nadi, uvjeri da je to neki naš zajednički trud i da ćemo mi to zajedno prevladati uz određene žrtve, a naravno nitko ne zna što će se dogoditi. Kod retorike je važno, naravno postoji moć riječi, ali uvijek je važno da i djela prate riječi i onda ono što smo primijetili da naše epidemiološke vlasti ili neki onaj stožer, ako čovjek iz stožera govori ljudima ujutro na preskonferenciji da moraju se držati razmaka, nositi maske, ako ga mi navečer vidimo u izbornom stožeru, kako tamo znojan i zagrljen cupka na 3 mm druge kolega, gubi vjerodostojnost. Dakle, kako piše u smrti Smaila Gečengića, vjeran pastir što svjetuje inom i sam svojim potvrđuje činom. Dakle, onaj koji želi biti vođa, ako dijeli neke preporuke, mora bi i sam to raditi. Mnogi su građani tražili ispušne ventile kako da se na neki način riješe stresa vezanog uz koronavirus i na meti su se našli novinari da svaki članak koji se objavi, svaka emisija na televiziji samo je zapravo, kako oni kažu, pumpanje glava i samo forsiranje te tematike radi clickbaita. Previše o tome govorimo. Jer u Hrvatskoj inače fenomen da jedna tema zasjeni sve ostale.
pa tako sada je virus zasjenio sve ostale, mi ne možemo stalno govoriti o virusu, ne možemo stalno i ne znamo svi sve o virusu. Bilo bi dobro da kaže ko što ima o tome i onda neka zašuti, neka se druge stvari vrte. To bi nam svima olakšalo život. Dakako, prije tjedan dana dogodila se suprotna situacija, pojavila se nova tema koja je zasjenila sve druge, naravno bili su izbori i sad ću ponovno, ako mogu biti slobodan, citirati vas. Burza je znatno demokratičnija od izbora jer je otvorena svaki dan. Još jedna kolumna u vašem izdanju s vašim potpisom. Što ste evo htjeli reći s tim? Što je pjesnik htio reći? Pa, mi od izbora imamo velika očekivanja i mislimo da će se sve promijeniti nakon izbora, ali se zapravo nikad ništa ne promijeni. Onda imamo velika očekivanja od idućih izbora. Spomenuli ste retoriku. Izbori su vrijeme kada političari daju obećanja, a za uzvrat dobe političku vlast. Mi nikada nakon 4 godine ne provjeravamo što je od tih obećanja izvršeno, nego opet glasamo kao da se nikad nije ništa dogodilo i onda se na neki način tako vrtimo u krug. Ne kažem da će nam pomoći ako bismo provjeravali, dakle, da glasamo objektivno, nego morali bismo razmisliti za što su uopće izbori sposobni. Jer opet ću reći, to je samo neko mjesto gdje se riječi zamjenjuju za nešto. Riječi su jeftine. Evo, ja sad mogu pričati koliko hoću, a to ništa ne košta, barem mene. Tako da mi od izbora previše očekujemo. Previše očekujemo, ali s druge strane mi smo ti koji trebaju nešto pokrenuti. Ove godine, prije tjedan dana u ovim izborima, izlaznost najmanja ikada. Hrvati se nisu pokazali kao inicijativne osobe za promijeniti nešto. Pa, bit će sve manje. Zato što ljudi vide da zapravo za ta obećanja ne dobiju ništa za uzvrat. I sad vi možete ili glasati za velike stranke koje daju uvijek ista obećanja. To su kao na burzi one nekakve velike stabilne firme, neće propasti, ali dobit ćete vrlo nekakvu malu dividendu. Onda ljudi iz Iheraši kupe to, ali to vam je nekako glupo. Ili imate start-up firme koje još ništa nisu napravile, ali imaju velike planove, i onda vi špekulirate, ja ću za malo novaca dobiti udjel, ali onda ću se jednom obogatiti. I to su te start-up, sada imamo start-up stranke, ne, koje, nekad je to bio Pernar, nekad je to bio Lesar, koga se više iko sjeća. Znate, on je na bubre, kao oni burzovni mjehuri, a onda se to ispuhne i onda ne bude ništa. I upravo slična situacija događa se u mom sljedećem pitanju. Jedna od temi koja je aktualna samo pred izbore i koja se pojavljuje po potrebi, vezana je uz abortus. Jedna od mnogih koje su, ja bih rekao, ako mogu, način na koji se skupljaju politički bodovi. I bit ću slobodan po treći put vas citirati. Oslobođenje od djece kod nas je toliko uspješno da smo 5. najstarija zemlja na svijetu i zato su mi abortusne kampanje apsurdne. Da, ne mogu to shvatiti. Naš zakon o pobačaju je, ako gledamo, on je jedini zakon koji zapravo ljudima daje slobodu, i muškarcima i ženama, slobodu od djece. I ta sloboda je zapravo gotovo potpuna i dok se tako gleda da je sloboda iznad svega, onda se takav zakon ne može nikada promijeniti jer je svijest takva. Međutim, slobode nema za sve dovoljno. Uvijek se mora nekom, kao ni novca ili ljubavi, uvijek morate jednom uzeti da bi drugom dali, tako ni slobode nema dovoljno za sve. Uvijek jedno morate uzeti, a nekome dati. Sloboda u tom slučaju, odnosno ta sloboda koju dobivaju muškarci i žene tim zakonom, oduzima se nerođenima. I to je sve što vam mogu reći. I nažalost ja vam ne mogu ni dati povoda da mi još nešto drugo govorite. Vrijeme nam je isteklo, ali mogu od srca zahvaliti gospodine Beck na gostovanju i zaželjeti sreću što na poslu sa studentima, što sa vašim ostalim kolumnama i djelima. Hvala i vama, sreća s emisijom. Hvala vam. Nakon što se u medijima počelo špekulirati o zatvaranju jedne od najstarijih udruga koje se bave žrtvama nasilja, udruzi Ženska pomoć Sada, i to zbog novca koji kasni iz resornog državnog ministarstva, na kraju će izgleda stvar ipak biti riješena uz pomoć resornog gradskog ureda za socijalnu zaštitu. Udruga Ženska pomoć Sada, SOS telefon za žene i djecu žrtve nasilja, jedan je od nekoliko višegodišnjih gradskih partnera koji svojim djelovanjem pomažu žrtve nasilja. Pa prvo moram reći da smo mi partneri i da su oni naš pružatelj socijalnih usluga već jako dugo vremena, financirani od strane grada od 2000.
2007. godine do danas financirani u iznosu preko 2,5 milijuna kuna, što iznosi negdje oko 180 tisuća kuna godišnje. Grad Zagreb je udruzi Ženska pomoć sada dodijelio i dva prostora, jedan 2011. i jedan 2017. za provođenje usluga, i to zapravo dokazuje koliko smo ozbiljni partneri. Nakon nekoliko godina dobre suradnje, njezin nastavak je po pisanju raznih medija upitan. Uvjete natječaja za sufinanciranje od strane Grada Zagreba udruga nije ispunila, kako kaže pročelnica Galić, zbog nedostatka dokumentacije. Prošle godine 2019. Grad Zagreb i ovaj ured prvi puta je raspisao trogodišnji natječaj za one pružatelje usluge smještaja, znači za one udruge koje pružaju usluge smještaja za beskućnike i za žrtve nasilja, baš zbog toga da svake godine ne bi raspisivali natječaj, da se ne bilo gubilo vrijeme i da za ove vrlo rizične kategorije imamo jedan kontinuitet. Ženska pomoć sada nije zadovoljila formalne uvjete, time da ovim putem želimo reći da nisu bili nikakvi posebni uvjeti jer su druge udruge zadovoljile, nego naprosto omaškom od strane udruge nisu zadovoljili natječajnu dokumentaciju. Iako mnogi govore kako je udruga pred samim krajem zbog nedostatka financija, Grad Zagreb i Gradski ured za socijalnu zaštitu napominju kako se sufinanciranje dodjeljuje na dvije razine, raspisivanjem natječaja i kroz javni poziv. Dakle, udruga i dalje ima priliku biti sufinancirana od strane Grada Zagreba. Ove godine također se dogodilo da je na natječaj nisu zadovoljeni formalni uvjeti, nego je ponovno upućena na javni poziv. Drugim riječima, sa naše strane udruga nije zadovoljila, ali postoje mehanizmi i mi ćemo odnosno njihove zahtjeve onako na način na koji smo to radili svake godine i zadovoljiti, ali ovo je i apel kada se traže i apliciraju na natječaje da zapravo udovolje natječajnoj dokumentaciji. Što se tiče Grada Zagreba, mi smo svoje ispunili. Udruga koja godinama skrbi za žrtve nasilja, tako će, nadaju se mnogi, ipak uspjeti održati svoj rad postojanim, jer ipak oni su tu radi pružanja pomoći drugima, onim potrebnima. Velika žrtva korone su kultura i kulturnjaci, kao i brojna kulturna događanja, a jedno od njih završava večeras, i to pod nazivom Kultura za sve. U sklopu jednog većeg projekta su kultura. Sa mnom je producentica programa Karla Pudar. Dobro nam došla u naš veseli studio. Hvala što ste me primili. O kulturi ćemo, naravno, to se već zna. Spomenuli smo projekt Kultura za sve u suradnji sa Centrom Travno. Kako je došlo do toga? Korona, potres, cijela situacija? Sve skupa, da. Kultura za sve je jedna nova manifestacija koju udruga Domino zajedno sa projektnim partnerima, između kojih je i Kulturni centar Travno, organizira ove godine po prvi puta. Ideja je bila da se desi u svibnju, međutim, kao što ste spomenuli, korona, ona karantena, sve nas je to u tome spriječilo. Međutim, eto, došao je srpanj i sad smo punom parom zapravo na sceni. U petak smo krenuli sa Kulturom za sve u Novom Zagrebu. Prva predstava bila je predstava Branka Brezovca 5-godišnjih doba, i to na site specific mjestu ispred atomskog skloništa u Novom Zagrebu. Bilo je jako zanimljivo. Bilo je vrlo corona friendly zapravo, jer je bilo na otvorenom prostoru, tako da smo mogli izregulirati udaljenost među gledateljima, izvođačima i tako dalje. Kakve su reakcije? Kako je bilo? Pa, to bi trebalo uvijek pitati publiku, naravno. Mi kao organizatori smo izuzetno zadovoljni i publika je super disciplinirana. Jučer smo imali programe unutar samog centra Travno, budući da nam je kiša pala, znači jučer nas nije korona omila toliko koliko vremenska neprognoza. Svi su disciplinirani, svi nose maske, drže se udaljenosti. Mi tu jesmo malo limitirani jer u unutarnjim prostorima od 270 mogućih mjesta smijemo koristiti samo 65 da bismo ispoštovali, što naravno želimo, sva pravila koje je stožer propisao. Do epidemioloških mjera i pravila ćemo još doći u našem razgovoru. Krenut ćemo sa ljepšim temama, naravno. Projekt je nastao u krilu Sukulture. Što je Sukultura? Da, Sukultura je veći projekt koji traje već sad drugu godinu. Organizira ga spomenuta udruga Domino, iz koje ja dolazim, Kulturni centar Travno, Centar za kulturu Novi Zagreb, GONG, Eurokaz i Grad Zagreb. To je projekt nastao u sklopu jednog poziva Kultura u centru, financiranog od strane Europskog socijalnog fonda. Sukultura se bavi zagovaranjem zapravo sudioničkih
oblika zapravo upravljanja kulturi. Studentsko upravljanje u kulturi u našem kontekstu odnosi se na jedno vijeće, programsko vijeće koje smo osnovali u sklopu Centra za kulturu u Novom Zagrebu koje je zaživjelo i koje djeluje. Članovi tog vijeća su s jedne strane iz institucije, s druge strane s nezavisne scene. Oni su raspisali natječaj, primaju prijedloge za kulturne programe koji bi se desili sljedeće godine, a zapravo kroz te programe oni žele odgovoriti na potrebe građanstva. Tako da neki način zapravo vratimo kulturu u kvartove Novog Zagreba. Kad smo kod potrebe građanstva, u ovom slučaju potrebe kulturnjaka, u ovoj nekako krizi imamo mnogi, svi osjećaj da su kulturnjaci prošli, neću reći najgore, možda je pregruba riječ, ali da su izvukli definitivno gori kraj. Kako je evo vaš pogled na to, na cijelu ovu situaciju? Pa ja se zapravo slažem s vama. Da, izvukli smo taj neki deblji, kraći kraj, onaj koji nikad ne znam zapravo koji je onaj koji ne valja. Da, naša resorna ministrica voli se pohvaliti kako su kulturnjacima mjere pomoći među prvima isplaćene. Međutim, treba naglasiti da te mjere su bile izuzetno simbolične ako se uzme zapravo prosjek koji se dobivao. Isto tako, te mjere su davane prema zapravo nekim tržišnim uvjetima, ovisno koliko ste i kako ste stajali na tržištu. Mislim, što u kontekstu kulture u Hrvatskoj je dosta ovako ne baš lako za govoriti o tome. Također, nisu svi obuhvaćeni tim mjerama. Mjere su se najviše odnosile za samostalne umjetnike koji su znači, unutar svojih strukovnih udruga. Međutim, tu imamo još cijeli niz radnika i radnica u kulturi koji su ostali zapravo na margini. Udruge, recimo, koje uopće nisu bile obuhvaćene sa tim mjerama, a koji itekako su, recimo, nezavisna scena cijela itekako jedan veliki motor zapravo kulturne proizvodnje u Hrvatskoj. Svjedoci smo da su i glazbenici dijelom dobili pomoć od države uz pomoć Hrvatske glazbene unije, udruge, i zapravo taj jedan dio je uspio izvući taj, hoćemo reći, tanji kraj, ako je to bolji kraj. Ali evo, na primjer, što je s glumcima? Što je, dakle, kako su oni prošli ovo područje, ovo vrijeme? Pa da, glumci su se isto mogli prijavljivati, znači, samostalci upravo na potpore koje je Ministarstvo kulture raspisalo. Mi pak udruge smo pomoć potražili, naravno, u Europi. Tako da je postao cijeli niz fondacija koji na razini Europe koji su davali podršku udrugama upravo za rad unutar korone, to jest tijekom karantene. Nije se odnosilo, znači nije se govorilo o programskim sredstvima, nego isključivo sredstvima zapravo za radnike i radnice. I sada dolazimo do novog problema u vremenu kad se nadamo da se situacija pokreće, da predstave, koncerti i svi zapravo kulturni događaji mogu ponovno započeti. Problem je sa sjedećim mjestima, problem je sa brojem ljudi koji smiju pristupiti događaju. Na sportskim natjecanjima je malo slobodnija situacija. S druge strane, u kazalištima dosta manji broj gledatelja, dvostruka mjerila. Da, ja mislim da je problem upravo u tome, u dvostrukim mjerilima. Negdje smo, vjerujem, u Hrvatskoj već navikli na dvostruka mjerila, međutim, to ne znači da bismo ih trebali olako prihvatiti. Da, nažalost, kultura je stavljena ponovno negdje po strani, što je zapravo kontradiktorno. Ako pogledate razdoblje karantene i što su ljudi radili tijekom karantene, većina ih se upravo okrenula u smjeru kulture. Bile su top liste knjiga pročitati, koje filmove morate pogledati, koje kazališne predstave možete pogledati online. Znači, sve se negdje svodilo na kulturu, jer kultura je potrebna i izuzetno važna, tako da je zapravo žalosno da uvijek u tim nekim pravilima ona bude negdje sa strane. Trebala bi zapravo biti malo u većem fokusu. Pa da, zapravo bile su brojne kampanje gdje su nudili razne predstave na online platformama da bi svaku večer, dok smo bili u karanteni i zatvoreni, opet mogli koliko toliko ugodno provesti u tom traumatičnom razdoblju. Istina, da. Da, i kulturnjaci su zapravo pokušavali tijekom cijele karantene raditi. Mi smo, recimo, iz udruge Domino organizirali cijeli niz kućnih performansa zapravo u suradnji sa suvremenim hrvatskim umjetnicima. Ne bismo li na neki način i aktivirali umjetnički same građane. Tako da, da, kulturnjaci su radili, ali kada je
došlo vrijeme da zapravo sad svi možemo raditi, tu su nam neke mjere nametnute. Međutim, kažem, prema našim programima imamo izuzetno kvalitetnu publiku koja se stvarno pridržava svih mjera. Imamo izvođače koji su izuzetno oprezni, tako da ako išta, kulturi bi se tu trebalo negdje zapravo izaći u susret. A sad ćemo tu na ovim lošim stranama podvući crtu, barom u našem razgovoru ćemo zatvoriti vrata i pogledati u budućnost. Kultura za sve, sukultura, što nudi ova kulturna obitelj? Da, ova kulturna obitelj nudi novu kulturu u Novom Zagrebu, kako smo sami sebi doskočili. Naime, mi se nadamo da je jesen sigurna, da će to cjepivo već se iznaći i da ćemo u rujnu moći punom parom nastaviti zapravo po nekom starom načinu djelovanja, tako da smo od 11. do 13. rujna u Centru za kulturu Novi Zagreb u Remetincu priredili isto jednu novu manifestaciju koja se zove Akcija za trg, gdje ćemo isto u sklopu projekta Sukultura predstaviti cijeli niz programa koji su nastali prema principima sudioničkog upravljanja. I s time ćemo završiti ovaj kulturni razgovor. Zaželjet vam mogu jedino sreću da se izborite iz ove situacije i da onda dočekamo tu novu kulturu u Novom Zagrebu. Hvala vam. Ja bih još samo pozvala svu publiku. Imate vremena, u 7 nam počinje prvi program, Kulturni centar Travno. Dobrodošli. Ulaz je besplatan, naravno. Dapače. Dobrodošli svi. Hvala vam puno. Ugodno nedjeljno prije podne neki su odlučili provesti na popularnim fontanama i kod Nacionalne sveučilišne knjižnice. U ostatku dana vedro, s dosta sunca. Puhaće umjeren sjeveroistočni vjetar, a najviša temperatura zraka je do 24 Celzijeva stupnja. Bio prognoza povoljna. A evo što nam donosi ponedjeljak. Sutra će biti suho i djelomično sunčano, vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka od 11 do 15, a najviša dnevna do 25 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza povoljna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim današnjim vijestima. Ostanite dalje uz program Z1 televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja.